U novo obnovljenoj palači Gutman u Belišću okupljanje godine muzejskih djelatnika s područja Slavonije i Baranje na izbornoj skupštini muzejske udruge Istočne Hrvatske. Belišćanski muzej koji ovdje ima dio svojih muzejskih prostora po prvi je puta domaćin ovoga događaja. Mi smo u stvari jako interesantan muzej, locirani smo na 4 lokacije, tako da kad posjetitelji dođu do nas, onda obiđu cijeli grad uspod. Znači, naš jednostavno muzej je cijeli naš grad, ovaj centar Uže. Imamo 2 muzejske zgrade, a ovdje smo dobili jedan prostor samo, znači nije kompletno zgrada muzejska, nego je prostor od 3 prostorije na prvom katu i galerijski prostor, znači na cijelim prvom katu smo dobili, tako da evo to je ono što pripada muzeju. Ovdje je smještena muzejska zbirka obitelji Gutmana, a većina građe Belišćanskog muzeja odnosi se na industrijsku baštinu grada. Ono na što smo posebno ponosni je to da uspijevamo evo, u zadnje vrijeme kroz projekte sufinancirane iz EU fondova zapravo širiti i obnavljati tu industrijsku baštinu, pa se evo danas nalazimo u jednom takvom spomeniku industrijske baštine koje je zaštićeno kulturno dobro, palača Gutman, koja je danas znači udomila sve te ljude koji su došli, koji će sigurna sam donijeti svoja iskustva, ali će nam, ja se nadam, prenijeti i svoje dojmove o tome kako im izgleda sve ovo čime se mi, odnosno čime se posebno muzej Belišće bavi. Na izbornoj skupštini za predsjednicu muzejske udruge Istočne Hrvatske ponovno je izabrana Marina Vina iz Muzeja Slavonija. U prvome planu je boljitak muzejske struke i, kako je naglasila, međusobna nadopuna i razmjena informacija između muzejskih ustanova. Ja moram reći da 22 muzeja koja uključujemo ovdje, koja doista pokrivaju istok Hrvatske, djeluju ne u lakim uvjetima. Uistinu, i sami ste spomenuli, kultura ima svojih problema, na ponajviše financijskih, ali naravno da su tu i kadrovski problemi, problemi prostora, a i recimo i taj problem dobivanja korisnika, posjeta, gostiju, ali da uvijek je on nekako gorući. Međutim, moramo istaknuti da u posljednje vrijeme se ovdje događaju bitni pomaci. Jedan od dokaza upravo je, kažu udruzi, novoobnovljena palača Gutman u Belišću. Pri kraju je i obnova Našičkog muzeja, tu su i prekrasni muzeji u Virovitici i Iloku, a za obnovu, podsjećaju, priprema se i najveći kompleksni muzej u Hrvatskoj, Muzej Slavonije u Osijeku.